أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Zašto se podvajate kada su u pitanju licemjeri koje je Allah vratio nevjernike zbog postupaka njihovih? Zar želite da na pravi put uputite one koje je Allah u zabludi ostavio, a onoga koga Allah u zabludi ostavi, ti nikada nećeš na pravi put uputiti? Oni bi jedva čekali da i vi budete nevjernici, kao što su i oni nevjernici, pa da budete jednaki. Zato ih ne prihvaćajte kao prijatelje, dok se radi Allaha ne isele. A ako okrenu leđa, onda ih hvatajte i ubijajte gdje god ih nađete. I ni jednog od njih kao prijatelja i pomagača ne prihvaćajte. Koji prijateljuju sa nevjernicima, a ne s vjernicima, zar kod njih traže snagu? A sva snaga pripada samo Allahu. O vjernici, ne prijateljujte sa nevjernicima umjesto s vjernicima. Zar hoćete pružiti Allahu očigledan dokaz protiv sebe? O vjernici, ne uzimajte za zaštitnike Jevreje i kršćane. Oni su sami sebi zaštitnici, a njihov je onaj među vama koji ih za zaštitnike prihvati. Allah u istinu neće ukazati na pravi put ljudima koji sami sebi nepravdu čine. Oni koji vjeruju i iseljavaju se i u borbi na Allahovom putu zalažu i metke svoje i živote svoje, i oni koji daju utočište i pomažu, oni jedni druge nasljeđuju. A onima koji vjeruju, a koji se nisu iselili, vi ne možete, sve dok se ne isele, nasljednici biti. A ako vas zamole da ih u vjeri pomognete, dužni ste im u pomoć priteći, osim protiv naroda sa kojim one napadanju zaključan ugovor imate. Allah dobro vidi ono što radite. Kako će mnogobožci imati ugovor sa Allahom i poslanikom njegovim? Ali s onima s kojima ste ugovor kod časnog hrama zaključili, sve dok se oni ugovora budu pridržavali, pridržavajte se i vi, jer Allah zaista voli pobožne. O vjernici, ne prijateljujte ni sa očevima vašim, ni sa braćom vašom, ako više vole nevjerovanje od vjerovanja. Onaj od vas koji bude s njima prijateljevao, on se doista prema sebi ogriješio.